U intervju za portal i Srbija autorica knjige Đuvljarke Lezbijska egzistencija Romkinja Vera Kurtić govorila je među ostalim o teškoj egzistenciji Romkinja. Ističe kako djevojke iz siromašnih romskih obitelji rano napuštaju školovanje već u petom razredu, te kako im je jedina nada u promjenu na bolje, a to društvo od njih i očekuje, udaja. Stoga je još i teže onima koji su drugačije seksualne orijentacije, osim što su kao lezbijke diskriminirane unutar vlastite romske zajednice, te u okvirima srpskog patrijarhalnog društva, Vera Kurtić ističe kako je njihova diskriminacija velika i unutar same LGBT populacije. Zapanjujući je rasizam kod LGBT osoba. To se pokazalo i kroz osobne priče žena s kojima sam razgovarala. I ono što čitam na raznim LGBT forumima na internetu i to što Roma, a posebno Romkinja, nema na LGBT mjestima. Fasciniralo me koliko su svi unutar marginaliziranih zajednica upućeni jedni na druge, posebno u malim sredinama, ali događa se da zbog razlika u naciji, rasi i klasi, lezbijke u nekom gradu mogu živjeti u potpuno različitim svjetovima. Osim seksualne orijentacije, nemaju dodirnih točaka i nemaju kontakata. Često je nezamislivo da se bijele lezbijke druže s Romkinjama, pogotovo ako su iz srednje ili više klase. Primijetila je Kurtić i poručila kako je njezina knjiga glas koji je morao biti pušten i svojevrstan poziv na solidarnost. Dodala je kako solidarnost može i treba biti opća. Na vrhuncu epidemije AIDS-a 1983. u SAD-u je uvedena zabrana darivanja krvi homoseksualnim i biseksualnim muškarcima. Premda su se okolnosti liječenja i prevencije bolesti bitno promijenile od ranih 80-ih, mjera je ostala na snazi unatoč brojnim kritikama. Na temu se konačno oglasila i nadležna Američka agencija za hranu i lijekove, priopćenjem u kojem tvrdi da će poduzeti potrebne mjere s ciljem preporuke ukidanja zabrane darivanja muškarcima koji su imali spolni odnos s drugim muškarcima. U priopćenju se navodi i da je uvjet ukidanja zabrane da muškarci ne smiju imati spolni odnos godinu dana prije darivanja. Početkom iduće godine agencija će objaviti preporuke za promjenu politike koje će biti poslane svim sudionicima prije usvajanja. Iako se suvremenim metodama uspijeva relativno brzo detektirati prisutnost virusa HIV-a, očito se agencija zadovoljila konsenzusom prema kojem je potrebno ipak godinu dana da bi se eliminirao svaki rizik od zaraze. Iako se radi o parcijalnom i uvjetovanom ukidanju zabrane darivanja krvi, ne bi se smjelo zaboraviti da se radi tek o prvom koraku u ostvarivanju medicinske jednakosti za gej muškarce. Demokratkinja iz Massachusettsa Maura Healey s prvim danom siječnja 2015. ušla je u povijest kao prva državna odvjetnica SAD-a koja je deklarirana lezbika. Na izborima održanim u studenom, ta je bivša odvjetnica za pitanja ravnopravnosti koja se borila protiv zakona o zaštiti braka, odnijela premoćnu pobjedu nad republikancem Johnom B. Millerom s osvojenih 61,7% glasova naspram njegovih 38,2%. Moja izborna pobjeda i kampanja dobar su podsjetnik kako se ljudi trebaju procjenjivati temeljem onog što jesu i što rade, a ne na osnovi nečije rase, seksualne orijentacije ili spola. Ne smijemo dopustiti da to budu prepreke. To što sam lezbika nije obilježilo moju kandidaturu i kampanju, što je znak napretka u našoj državi, izjavila je Healey. Proteklu godinu može se svakojako pamtiti. LGBT mediji najčešće sumiraju godine na izmaku po napretku postignutom u zakonodavnoj zaštiti ili borbi protiv diskriminacije. Također, redovito se spominju coming outovi slavnih, te općenito način na koji su LGBT tematike prisutne u široj javnosti. Daleko od toga da ti parametri nisu bitni, no jednako prikladnim čini se iskoristiti neizbježni žanr rezimea godine kako bismo podsjetili na teme koje inače teško mogu računati na naslovnice. Tako je 2014. godina bila među ostalim i godina Dereka Jarmana, u kojoj je britanskom redatelju posvećen niz projekcija, izložbi i predavanja. Jer Jarman je redatelj koji je svojim opusom zadužio ne samo povijest europskog autorskog filma, već je i jedan od najuspjelijih i najosebujnijih interpreta queer tematike na filmu.
pamti se ga istovremeno kao iznimno talentiranog redatelja, aktivista i slikara. Među Jarmanovim filmovima koje valja izdvojiti svakako je Sebastian iz 1976. Ujedno i njegov prvi cjelovečernji film, a obično ga se predstavlja kao homoerotsko čitanje mučeništva Svetog Sebastijana. Svi dijalozi odvijaju se na latinskome. Caravaggio iz 1986. je vjerojatno najpoznatiji Jarmanov film koji bi se mogao konvencionalno predstaviti kao fiktivna autobiografija talijanskog baroknog slikara. Film donosi i prvu suradnju redatelja s glumicom Tildom Swinton, koja je dio ljubavnog trokuta koji još čine slikar i slikarev ljubavnik. Iako su neki povjesničari opovrgnuli teze o slikarevu životu koji se pojavljuju u filmu, Caravaggio ostaje jedna od uspjelijih posveta Caravaggiu i vrsna evokacija barokne umjetnosti. Blue iz 1993. je zadnji autorov film nastao prije njegove smrti slijedom komplikacija od AIDS-a. Film se predstavlja kao njegovo možda najradikalnije ostvarenje. Kao jedinu sliku film ima plavi ekran, a dijalozi govore o autorovom gubitku vida, nadolazećoj smrti, te donose sjećanja o bivšim ljubavima. Soundtrack potpisuju Simon Fisher Turner i Brian Eno. A unatoč prividnoj nepristupačnosti, radi se o iznimno dirljivom oproštaju od života. O blue, arise. O blue, ascend. O blue, come in. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Srcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.